zoru začuo sam užurbane trk, korake i vrlo brzo nakon toga pucnjavu. Ustao sam do prozora i vidio sam trku kroz dvorište, poslije jako puno pucnjave. Taj dan je poginulo 9 policajaca i vojnika. To je trajalo negdje ujutro od 6 do pola noći. I čitav komšiluk je tu bio prisutan. Bili su poslije toga pregovori o eventualnoj predaji, razgovori. Pušna je 2 puta dolazio u moj stan, gdje se inače pregovaralo, telefoniralo, držali se kontakti sa predsjedništvom, najčešće sa predsjednikom direktno, da bi negdje pred pola noći Caco i još njih 4 odlučili da odu na razgovor u prvi korpus, mislim. Tada su zahtijevali da pođe još izvjestan broj lica koji su tu stanovali. Ja sam pošao sa Pušinom, jer je Pušina tu bio. Došli smo do rampe, mislim, prvog korpusa, dalje nisam mogao, nismo vam dali dalje proći i Pušina i ja smo se vratili. Da je Caco mrtav, to sam saznao tek sutradan.